Prijedlog zakona o izbornim jedinicama koje su uputile stranke na izglasavanje u zastupnički dom nije ništa nego pokušaj stvaranja bošnjačkog entiteta, a sve uz pomoć međunarodne zajednice koja podržava bošnjačku politiku. Riječ su predsjednika kluba zastupnika HNS-a u ovom domu Joze Bagarića. Hrvati u međunarodnoj zajednici nemaju prijatelje, čak smatram da su oni smetnja i ovo bez potpore međunarodne zajednice ne bi ni išlo u ovom obliku. Konačni cilj svega ovoga je federacija kao ekskluzivni bošnjački entitet, a ovaj zakon je samo jedna instanca do tog cilja, a on u biti dalje obespravljuje Hrvate i omogućava izbor nelegitimnih predstavnika u vlast, poput onih koji su bili u Alijansi, Platformi, Komšić, Sejdo Bajramović i slično. Iznenađeni su hrvatski zastupnici načinom na koji se sazvala ova izvanredna sjednica, a sve informacije o ovom prijedlogu zakona saznali su i samih medija. Ali ono što je interesantno je da se prije desetak dana, kad je ova ideja došla iz medija, jer u biti sve informacije praktično do jučer, do početka ove izvanredne sjednice, mi smo dobijali od medija. Nismo dobili od partnera iz koalicije. Naravno, klasična sačekuša, ali nije prvi put. Mi smo to znali, mi smo to očekivali, mi smo bili spremni. S naše strane mi smo dali sve ono što smo mogli, no naše mogućnosti nisu baš takve da mi možemo napraviti kočenje. Snaga ruku je odlučila, to je bila stvarno demonstracija sile, demonstracija moći, ali ostatak priče govori o tom da je to dobro isplanirano, dobro isprogramirano, da ima potporu, apsolutnu potporu međunarodne zajednice, i ono što je bitno da se već tada detektiralo kritične točke koje mogu biti u stupanju na snagu tog zakona. Znači, nije bio niti na dnevnom redu, ni u zastupničkom domu, niti u Domu naroda, a već se znalo da Marinko Čavara kao predsjednik federacije može zakočiti taj zakon. A to govori o tom kako je to dobro isplanirana akcija. Za Ivana Musu ovo je dobro smišljena taktika bošnjačkih stranaka koja ima više ciljeva. Presuda Ustavnog suda se ne odnosi samo na Hrvate, već i druge narode koji žive u federaciji. Ovoga sve podsjeća na politiku Slobodana Miloševića, koji je želio unitarističku Jugoslaviju i dominaciju većinskog naroda. Prvi cilj je bio, nakon odluke Ustavnog suda, neprovedba odluke od suda bošnjačkih stranaka, ne želeći da se dogovori ni u kom slučaju. Obmanjivali su i međunarodnu zajednicu, sasvim sigurno i domaću javnost, no međutim, u svoje medije sarajevske, ta njihova javnost je apsolutno sasvim na drugi način informirana, jel? Znači, ne želeći da u startu samom da provedu odluku Ustavnog suda onako kako je Ustavni sud i obrazložio svoju odluku, oni su imali varijantu koju su na kraju ispostavili da je takva, jel? Da kroz zastupnički dom sve bošnjačke stranke, odnosno sve bošnjačka politika, usvoji jedan katastrofalan izborni zakon koji je suprotan Ustavu Bosne i Hercegovine, odluci Ustavnog suda, a koji u konačnici ima Hrvate svesti ispod nacionalne manjine. Ali oni su preuzeli na sebe varijantu Miloševića i Beograda, jedan čovjek, jedan glas, i oni će to raditi u ime svih. Hrvatski zastupnici na kraju su poručili kako će iskoristiti sve pravne mogućnosti kao i mehanizme u vlasti da zaustave pokušaj nametanja ovakvog zakona. Jer, kako kažu, dobili su potporu hrvatskih birača te su stoga dužni štititi hrvatske interese u zajedničkoj državi.